Gospodine Simoviću, da li su sva biračka mjesta u baru otvorena na vrijeme i kako protiče glasanje? Pa u baru ima ukupno upisanih 37.807 birača. Glasa se na 72 biračka mjesta na mikrolokacijama koje su bili na prethodnim izborima. To je nekih 8 biračkih mjesta više. Izbori su počeli u 7 sati u predviđeno vrijeme na svim biračkim mjestima. Imali smo problem na 2 biračka mjesta u Crmici, to su Seoca i Komarno, sa nekih ukupno 40 birača zbog problema sa strujom. Komisija je donijela odluku da se ide na vizualni način glasanja. Šta to znači? To znači onaj raniji način da uređaj za identifikaciju ne postoji, ali vizualno se u biračkom odboru identifikuje glasač, potpisuje se u knjigu birača i daje mu se glasački listić. To je potpuno zakonit način. Imali smo problem na jedno biračko mjesto koje ima blizu 800 glasača, to je osnovna škola Jugoslavija. Problem bio sa uređajem. U dogovoru sa državnom komisijom nikako nije postala mogućnost da se taj uređaj popravi i tu smo donijeli odluku da ide taj vizualni način. Inače, protiče za sada mirno, nemamo apsolutno nikakvih primjedbi, niti od biračkih odbora, niti od građana vezano za taj izborni proces. Ja se nadam da će tako biti do kraja izbornog dana, tako da će da komisija radi u punom sastavu, donosi se sada jednoglasno odluke i misli da će ovaj dan proteći mirno u baru, kao što to bilo i u ranijim izbornim procesima.